Trčimo 227 km u 5 etapa sa ciljem da pošaljemo jednu poruku, znači to je komemorativna trka koja je posvećena žrtvama ovoga rata koji se desio na Balkanu. Mi ne razlikujemo da li su to Srbi, da li su to Hrvati, da li su to Bošnjaci ili bilo koja druga nacionalnost. Mi trčimo za nevino stradale i želimo poručiti da se ovo nikada više ne desi. Ne smijemo to zaboraviti i na neki način se borimo za pravdu i istinu. Koliko uspijevamo, ali mi smo uporni, ako Bog da radit ćemo to, dok se god nama uvjeti budu nekakvi prema nama naklonili, a hvala Bogu podržani smo vrlo dobro i u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Ako počitate i pogledate, mi imamo znači pokroviteljstvo od vodećih ljudi ove dvije države, gradovi Vukovar, Srebrenica, Vukovar, Srebrenica, odmah sam ih povezao, Brčko, Vinkovci, Janja i Zvornik. Grad Zagreb također je ove godine pokrovitelj ovog ultramaratona. Naša poruka je vrlo jednostavna, to je poruka mira, suživota i tolerancije. Koliko god to zvuči ponekad nestvarno, ali jednostavno život teče dalje. Naravno da prošlost ne smijemo zaboraviti, ali moramo se okrenuti prema budućnosti, prema našoj djeci, učiti ih miru, toleranciji, suživotu, ljubavi, jedinstvu. I kao što su moji kolege trkači rekli, djeca su ugledala roditelja, mislim da mi svojim primjerom upravo to trebamo pokazati. Danas smo pozdravili ultramaratonce iz Hrvatske koji su došli da pokažu pijetet prema žrtvama Srebrenice, prije toga Vukovara. To je jedan humani gest koji treba da integrira ovaj prostor i da svačiju žrtvu učini jednakom i da se osjeti prema njoj jedno poštovanje i pijetet prema svim žrtvama.